Nurbanu Sultan bila je jedna od najmoćnijih žena u povijesti Osmanskog carstva. Iako je živjela prije više od 4 stoljeća, njezin život i danas izaziva rasprave među povjesničarima. Njezino podrijetlo obavijeno je tajnama, a mnoge priče o njoj nalaze se na granici između povijesnih činjenica i legendi. Vjeruje se da je rođena oko 1525. godine na području današnje Grčke ili Venecije. Većina povjesničara smatra da je njezino pravo ime bilo Cecilija Vinir Befo. Prema toj teoriji, bila je kći ugledne venecijanske obitelji povezane s plemstvom. Drugi izvori tvrde da je bila Grkinja s otoka Parosa. Zbog nedostatka pouzdanih dokumenata, pitanje njezina podrijetla nikada nije potpuno riješeno. Kao vrlo mlada djevojka dospjela je u ruke osmanskih gusara koji su djelovali na Sredozemlju. Nakon zarobljavanja odvedena je u Osmansko carstvo gdje je završila u haremu. Tamo je dobila novo ime Nurbanu, što znači svjetlost gospe ili sjajna dama. U haremu je pokazala iznimnu inteligenciju. Za razliku od mnogih djevojaka koje su ondje živjele, Nurbanu je brzo učila jezike, običaje i pravila dvora. Njezina ljepota bila je zapažena, ali još više njezina sposobnost da razumije ljude i političke prilike. Sudbina joj se promijenila kada je upoznala princa Selima, budućeg sultana Selima II. Selim je bio sin slavnog Sulejmana Veličanstvenog i Hurem Sultanije. Njihova veza postala je vrlo ozbiljna. Nurbanu nije bila samo još jedna konkubina. Postala je njegova najvažnija žena i osoba kojoj je najviše vjerovao. Tijekom godina rodila mu je nekoliko djece. Najvažniji među njima bio je Murat koji će kasnije postati sultan Murat III. Upravo će činjenica da je rodila budućeg sultana odrediti njezinu budućnost. Kada je Selim postao sultan nakon smrti svog oca Sulejmana, Nurbanu je postala jedna od najutjecajnijih žena u carstvu. Iako formalno nije vladala, mnogi su znali da njezina riječ ima veliku težinu. Njezino vrijeme obilježilo je razdoblje koje povjesničari danas nazivaju sultanat žena. To je bilo vrijeme kada su majke, supruge i kćeri sultana imale izniman politički utjecaj. Nurbanu je bila među prvim i najvažnijim ženama tog razdoblja. Nakon smrti Selima II. Njezin sin Murat postao je novi sultan. Tada je Nurbanu dobila titulu Valide Sultan, odnosno majka vladajućeg sultana. Ta je titula bila jedna od najmoćnijih u cijelom carstvu. Od toga trenutka njezin je utjecaj postao još veći. Strani veleposlanici često su pokušavali steći njezinu naklonost. Mnogi su vjerovali da se važne odluke ne mogu donositi bez njezina znanja. Posebno je zanimljiv njezin odnos s Venecijom. Budući da je prema nekim izvorima i sama bila venecijanskog podrijetla, održavala je dobre odnose s Mletačkom republikom. Venecijanski diplomati često su je opisivali kao mudru i sposobnu ženu koja razumije međunarodnu politiku. Nurbanu je bila poznata po svojoj sposobnosti stvaranja saveza. Znala je kome vjerovati, a koga držati podalje od dvora. Njezina politička mreža bila je toliko snažna da su je neki suvremenici nazivali skrivenom vladaricom carstva. Jedna od najvećih tajni vezanih uz Nurbanu jest pitanje koliko je zapravo sudjelovala u državnim poslovima. Neki povjesničari smatraju da je njezin utjecaj bio ograničen, dok drugi vjeruju da je bila jedna od najvažnijih političkih figura svoga vremena. Postoji i legenda prema kojoj je Nurbanu održavala tajnu mrežu špijuna. Navodno je preko svojih ljudi prikupljala informacije iz različitih dijelova carstva. Iako za tu priču nema čvrstih dokaza, ona se stoljećima prenosi među ljubiteljima osmanske povijesti. Još jedna zanimljiva priča govori da su se mnogi visoki dužnosnici više bojali nje nego samoga sultana. Smatralo se da je Nurbanu imala izvanrednu sposobnost prepoznavanja laži i spletki. Tijekom života financirala je gradnju brojnih javnih objekata. Podizala je džamije, škole, fontane i dobrotvorne ustanove. U Osmanskom carstvu bilo je uobičajeno da članovi vladajuće obitelji ostavljaju takve zadužbine.
Jedno od njezinih najpoznatijih dijela bio je kompleks Etik Valide u Istanbulu. Taj je kompleks uključivao džamiju, školu, bolnicu i druge javne zgrade. Danas se smatra jednim od najvažnijih spomenika osmanske arhitekture. Nurbanu je umrla 1583. godine. Njezina smrt izazvala je veliku pozornost na dvoru. Neki suvremenici tvrdili su da je umrla prirodnom smrću. Drugi su širili glasine da je otrovana. Priča o trovanju jedna je od najpoznatijih legendi povezanih s Nurbanu. Prema toj priči, neprijatelji iz inozemstva navodno su željeli ukloniti njezin politički utjecaj. Međutim, nijedan vjerodostojan dokaz nikada nije pronađen. Danas se Nurbanu smatra jednom od najutjecajnijih žena Osmanskog carstva. Od zarobljene djevojke postala je majka sultana i osoba čiji su savjeti mogli utjecati na sudbinu milijuna ljudi. Njezina priča pokazuje koliko su složeni bili odnosi moći unutar osmanskog dvora. Iza raskošnih palača, skupocjenih haljina i ceremonija vodile su se političke borbe koje su često određivale budućnost carstva. 4 stoljeća nakon njezine smrti, povjesničari i dalje raspravljaju o tome tko je zapravo bila Nurbanu Sultan. Je li bila plemkinja iz Venecije, grčka djevojka s otoka Parosa ili nešto sasvim treće? Možda nikada nećemo saznati puni odgovor. Upravo zato njezina priča i dalje fascinira ljude diljem svijeta. Hvala na gledanju.